Kako vidite, nalazimo se na trgu žrtava fašizma. Evo ovdje se nalazi jedan kanon top iz Drugog svjetskog rata. Pa bi molio gospodina Raši možda nešto prokomentarsati za ovog žrtava fašizma, ovaj top, odakle, s kojeg vremena potiče? Pa ovo nam je samo za lov na ove sitniju divljač. A ovo je lov na sitniju divljač. Krupniju tučemo haubicama. Je li gospodine Risko? Gospodine Riza? Momenat, Riza. Je li ovim se gađa krupnija divljač ili sitnija divljač? Sitnija divljač, jel? Znači ovo je ovaj... Od lisice pa dole. Od lisice pa dole. Evo kako vidite, ona je još u upotrebnom stanju. Boja je zelena koja se dobro miješa sa bijelom, jel tako? Mislim, to je najbitnija ova boja. Evo znači, tako. Privatne kolekcije. Da, privatne kolekcije. Evo, i ovdje ćemo pokušati da organizujemo susred Drvenčana. Pogledajte. Evo, sad ćemo da pokažemo. Znači, idemo da pogledamo jednu salu. Samo za pripadnike mornarice. Da.